Otok Lokrum nalazi se na južnom dijelu Jadrana, u Dubrovačkom akvatoriju. Proglašen je zaštićenim rezervatom 1963. godine, a 1976. uvršten je u popis specijalnih rezervata šumske vegetacije. Najraniji nalazi na Lokrumu datiraju iz 6. i 5. stoljeća prije Krista, a otok Lokrum prvi put se spominje 1023. godine kao mjesto utemeljenja benediktinske opatije i samostana. Otok Lokrum smješten je ispred stare gradske jezgre Dubrovnika i prava je zelena oaza i posebni rezervat šumske vegetacije pod zaštitom UNESCO-a. Na najvišem dijelu otoka, na vrhu glavice, smještena je utvrda Royal, sagrađena u 19. stoljeću. Izgradila ju je francuska vojska odmah nakon zauzeća Dubrovnika 1806. godine. Ova fortifikacijska građevina imala je stratešku ulogu, jer se s tog položaja lako nadzirao Dubrovački akvatorij i pristup u gradsku luku. Gradnju je započeo Napoleonov general Marmont 1806. godine, a dovršena je za vrijeme austrijske uprave oko 1835. Za današnji izgled otoka zaslužan je Maksimilijan Habsburški, brat Franje Josipa te zapovjednik austrijske mornarice, kojeg je tragedija ratnog broda Triton dovela u Dubrovnik. On je 1859. kupio otok i pretvorio ga u svoju ladanjsku rezidenciju sa uređenim vrtovima i perivojima. Danas se na otoku isprepliču prirodna i egzotična flora. Bogata povijest otoka datira još iz 1023. godine, kad Lokrum prelazi u vlasništvo benediktinaca, koji na otoku grade samostan i crkvu, bave se poljoprivredom i uzgajaju bilje. Samostan je u 15. stoljeću proširen u gotičko-renesansnom stilu i to je bilo vrijeme njegovog raskošnog uređenja. U velikom potresu 1667. dio samostanskog sklopa i crkve Svete Marije iz 12. i 13. stoljeća su srušeni, te su učinjeni radovi na porušenim dijelovima kako bi se nastavilo živjeti u samostanu. No to nije bilo dovoljno i Papa Pio VI 1798. prodaje otok imućnijim Dubrovčanima. Ostaci samostanskog kompleksa sastoje se od 3 cjeline. Najstariji su ostaci trobrodne i troapsidalne romaničko-gotičke bazilike s ostacima istočnog i zapadnog samostanskog krila s tornjem i razrušenim klaustrom. Osim samostana, na Lokrumu se spominju još 3 crkve, a do danas je ostala jedina sačuvana crkvica navještenja iz 15. stoljeća, pored ulaza u botanički vrt. U mnoštvu bujne vegetacije, botanički vrt krasi 70 vrsta eukaliptusa, što je najveća zbirka u svijetu izvan matičnog australskog kontinenta. Poznato Lokrumsko kupalište nekadašnje je erozijsko udubljenje. Tijekom milijuna godina tektonskim pomicanjem u stijenama su se stvorili rasjedi koji se erozijskim djelovanjem postupno proširuju i ispunjavaju morem. Tako je ovo kupalište dobilo naziv Mrtvo more. U vrijeme Habsburške uprave izgrađena je u pristaništu u uvali Portoč u isto vrijeme kad je ljetnikovac Lugareva kuća. Na pročelju je kameni meksički grb, obzirom da je tadašnji vlasnik Maksimilijan bio car Meksika. Lokrum je najveći gradski perivoj, zelena oaza i zaštićeni prirodni rezervat. Svojom ljepotom, bogatim biljnim i životinjskim svijetom te arheološkim ostacima i povijesnom arhitekturom predstavlja pravi dragulj hrvatske kulturne baštine.
Otok Lokrum je jedna od lokacija na kojoj je snimana svjetski poznata serija Igra prijestolja. Danas se u centru za posjetitelje u benediktinskom samostanu na Lokrumu nalazi originalna replika željeznog trona.